Početkom oktobra određene namirnice građani će plaćati po znatno nižim cijenama. Riječ je o nastavku kampanje Društveno odgovorni, koja okuplja proizvođače, dobavljače i trgovačke lance, tako da će određeni proizvodi biti plasirani bez proizvođačke i trgovačke marže. To je veliko olakšanje za kupce s tanjim novčanicima, kažu Prijedorčani. S obzirom kolike su plate i primanja penzije, znači će mnogo. Za ove najniže će puno značiti. Ovi malo nekako će se snaći, većina malo ko ima malo poljoprivrede, on se nekako snađe, a drugčije ako nemaš poljoprivrede, pa samo da ovo po gradu koji su teško, jako teško s penzijom proći. Pa ja mislim da će dobro značiti, ako se bude dalo kako treba. I ne možemo drugčije nego da čekamo šta će nam dolaziti. Od 15 do 30 proizvoda biće sniženo, kaže resorni ministar. Lista artikala koji će se prodavati sa 0% marže biće definisana narednih dana. Možemo očekivati još, siguran sam, i više od tog broja proizvoda koji će biti na neki način sniženi. Pored mesoprerađivača, to su bili i proizvođači konzerviranog povrća, mlijeka i mliječnih proizvoda. Tako da prvenstveno smo fokusirali se na one stvari koje su nam jako bitni. Evo, pokušavamo da pregovaramo i sa pekarama, da vidimo način kako možemo uticati i na cijene hljeba. Prosječna plata u Republici Srpskoj pokriva polovinu potrošačke korpe. To dovoljno govori o kupovnoj moći građana, koji osim za hranu više novca izdvajaju i za gorivo, čija cijena je ovih dana dostigla 3 marke. Prosječna plata je u cijeloj priči 50% ukupnih potreba četvoročlane porodice, a kad pogledate samo strukturu cene hrane u tom programu, aktivnosti koje su vezane za potrošačku korpu, onda vidite da je hrana 50% od svih troškova koje imaju porodice. Iz resornog ministarstva ističu da će na ulazu u svaki tržni centar biti vidljivo gdje stoje proizvodi iz kampanje Društveno odgovorni.